call me a god. You call me a god. You call me a god. You call me a god. Let's go. OH-58D Kiowa Warrior predstavlja ključnu komponentu zračne potpore unutar Oružanih snaga Republike Hrvatske. Riječ je o lakom izviđačkom i jurišnom helikopteru, razvijenom na osnovi platforme Bell 206, prilagođenom za djelovanje u kompleksnim borbenim uvjetima. Njegova uloga u hrvatskom obrambenom sustavu osobito dolazi do izražaja kroz integraciju s mehaniziranim i oklopnim sustavima poput vozila Patria AMV, N2A2 Bradley te budućim tenkovima Leopard 2A8. Visoka pokretljivost, napredni senzori i mogućnost preciznog djelovanja čine ga pogodnim za izviđanje, označavanje ciljeva i potporu vatri u stvarnom vremenu. Kroz operativnu primjenu i obuku, helikopteri Kiowa Warrior postali su sastavni dio modernizacijskih napora Hrvatske vojske. Njihova integracija s kopnenim platformama omogućuje razvoj interoperabilnog, mrežno povezanog borbenog sustava. Pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu Crown. U nastavku videa analiziramo tehničke karakteristike i operativnu ulogu helikoptera OH-58D Kiowa Warrior u Oružanim snagama Republike Hrvatske te njegovu integraciju s kopnenim borbenim sustavima Patria, N2A2 Bradley i tenkovima Leopard 2A8 u kontekstu suvremenih taktičkih zahtjeva. Pozivam vas stoga da ostanete do kraja videa kako bi kasnije u komentarima rekli svoje mišljenje. OH-58D Kiowa Warrior je laki jednomotorni borbeni helikopter koji se temelji na ranijem OH-58AC Kiowa modelu izvedenom iz civilnog Bell 206 Jet Ranger. Osnova konfiguracija helikoptera podrazumijeva naprednu opremu za izviđanje, označavanje ciljeva i borbenu potporu uz visoku pokretljivost i mogućnost letenja na niskim visinama. Motor Rolls-Royce snage 650 konjskih snaga omogućuje krstareću brzinu od približno 222 km/h te maksimalni dolet do 430 km s unutarnjim spremnicima goriva. Maksimalna visina operacija doseže do 4500 metara, dok je stopa penjanja otprilike 8,5 metara u sekundi. U standardnoj konfiguraciji helikopter je opremljen za dvočlanu posadu, uključujući pilota i operatera sustava, smještenih u tandem rasporedu, a trup helikoptera izveden je iz kompozitnih i aluminijskih legura radi smanjenja mase i povećanja otpornosti. Ukupna dužina helikoptera iznosi 12,9 metara, promjer glavnog rotora 10,7 metara, a visina od oko 3,9 metara. Masa praznog helikoptera kreće se od oko 1590 kg, dok maksimalna poletna masa doseže 2500 kg. Sustav rotora s 4 lopatice dizajniran je za smanjenu razinu buke i vibracija, a glavni rotor koristi elastomerne ležajeve koje olakšavaju održavanje i smanjuju mehanička opterećenja. Helikopter posjeduje Mast Mounted Sight, optoelektroničku kupolu koja se nalazi iznad rotora, a omogućuje prikriveno izviđanje zaklona. Sustav uključuje FLIR termalnu kameru, dnevnu CCD kameru te laserski daljinomjer i označivač ciljeva. Integracija MMS s unutarnjim sustavom za upravljanje paljbom omogućuje neovisno izviđanje i ciljanje bez izlaganja glavnog trupa letjelice. Naoružanje koje se koristi na OH-58D uključuje lansere za nenavođene rakete Hydra 70 mm, višenamjenske nosače za protooklopne vođene rakete AGM-114 Hellfire, kao i topničko oružje u obliku teške strojnice N2HB kalibra 12,7 mm. Sustav za upravljanje vatrom omogućuje simultano praćenje više ciljeva i automatsko preklapanje senzorskih izvora. AGM-114 koristi poluaktivno lasersko navođenje, a učinkovit domet prema službenim podacima iznosi između 6 i 8 km, ovisno o verziji i profilu napada. Sustavi za stabilizaciju i ciljnički softver omogućuju precizno djelovanje i u nepovoljnim vremenskim uvjetima te u uvjetima smanjene vidljivosti. Unutarnji komunikacijski sustavi uključuju više kanalne VHF-UHF radio uređaje kompatibilne s NATO standardima, GPS i INS navigacijski paket te podatkovne veze za razmjenu informacija s drugim platformama. Prikazni sustav u kabini obuhvaća višenamjenske zaslone, sustav za noćno letenje kompatibilan sa NVG opremom i sustave upozorenja o prijetnjama, uključujući opremu za ispuštanje mamaca i infracrvene ometače. Helikopteri su također opremljeni sustavom za upravljanje oružjem koji integrira ulazne podatke iz MMS-a i drugih senzora te automatski generira rješenja za gađanje.
Hrvatsko ratno zrakoplovstvo raspolaže sa flotom od 16 OH-58D helikoptera nabavljenih iz američkih viškova preko programa donacija. Operativna uporaba OH-58D usklađena je s postojećim taktičkim konceptima koji uključuju suradnju sa zemaljskim borbenim sustavima. U tom kontekstu vozila Patria AMV koriste se kao oklopna potpora s mogućnošću integracije sa sustavima zapovijedanja i nadzora. Veza između OH-58D i vozila Patria može biti ostvarena preko standardiziranih radiokomunikacija, omogućujući prijenos ciljanih koordinata, statusa misije i prioriteta gađanja. Dodatni element kopnene komponente čine borbena vozila pješaštva M2A2 ODS Bradley opremljena automatskim topom kalibra 25 mm, dvostrukim laserima za rakete TOW i koaksijalnom strojnicom. U kombinaciji sa OH-58D Bradley omogućuje uvezivanje podataka o situacijskoj svjesnosti, odabir i prioritizaciju ciljeva te združeno djelovanje u urbanim ili poluotvorenim borbenim zonama. Nabava tenkova Leopard 2A8 u kontekstu integracije s postojećim sredstvima postavlja nove zahtjeve za zračnu potporu i obavještajnu nadmoć. Digitalna arhitektura omogućuje povezivanje s vanjskim izvorima podataka, uključujući izviđačke helikoptere poput OH-58D. Prijenos podataka između letjelice i tenkovske posade može se odvijati u realnom vremenu koristeći podatkovne veze, radiokomunikaciju ili preko zapovjednog vozila unutar mrežno-centričnog sustava. Primjeri iz američke prakse gdje su OH-58D djelovali u združenim timovima s tenkovskim i mehaniziranim postrojbama pokazuju kako se kombiniranom uporabom povećava učinkovitost izviđanja, preciznost paljbe i smanjuje vrijeme reakcije. Zadaće Kiowa Warrior letjelica uključivale su nadzor prostora bojišta, izviđanje ispred oklopnih kolona, otkrivanje i označavanje ciljeva, koordinaciju s topničkom vatrom i djelovanje u ulozi zračnih osmatrača. U operacijama u Iraku i Afganistanu često su djelovali u takozvanim hunter-killer parovima gdje bi jedan helikopter izvršavao izviđanje, a drugi bi bio spreman za borbeno djelovanje. U urbanim sredinama korišteni su za zaštitu konvoja i nadzor komunikacijskih pravaca, a njihova sposobnost brzog prepoznavanja prijetnji omogućavala je djelovanje i u asimetričnim sukobima. U hrvatskom kontekstu usporedive operativne funkcije mogu se ostvariti integracijom s postojećim borbenim vozilima i onima u nabavi. Sustavi zapovijedanja C2 i C4 i struktura omogućuju prijenos podataka između svih platformi, uključujući kopnene, zračne i obalne senzore. OH-58D se može koristiti kao platforma za sekundarno osiguranje zračnog prostora, izviđanje područja potencijalnog djelovanja, otkrivanje zasjeda i minsko sumnjivih područja te kao zračni nadzor u širem kontekstu zaštite snaga. Upotreba termalnih senzora omogućuje djelovanje u uvjetima potpune tame i nepovoljnih vremenskih okolnosti. Sustavi prepoznavanja i označavanja uključuju vlastiti identifikacijski transponder koji omogućuje integraciju s višim zapovjednim sustavima i smanjuje rizik od uništavanja vlastitih snaga. Operativni domet u kombinaciji s niskim profilom čini OH-58D pogodnim za ulogu prednjeg izviđača, poveznice i označivača ciljeva u širem kontekstu kopnenih borbenih djelovanja u kojem sudjeluju i teške platforme poput Leoparda 2A8. U komentarima napišite svoje mišljenje na ovu, prijedloge za nove teme i vidimo se u nekim od sljedećih videa. Ako još niste, pogledajte moja ostala videa. Hvala vam na gledanju.